Radna atmosfera u učionici. Prvačići su ispisali slova pa je na red došla igra. A dok neko pod budnim okom učiteljice Nade vježba kako da pedantno ispiše slovo I, stari drugari iz odjeljenja imaju kontrolni iz matematike. Njima su se pridružili đaci iz susjednog odjeljenja s obzirom da je na red došao čas iz likovnog, pa su za velikim stolom crtali jesenje motive. Časovi u područnoj školi u Dražindolu znaju biti itekako zanimljivi. Da li mi kažeš kako se zoveš? Luka. A koliko imaš godina? 6. Ti si prvi razred, ili tako? Jesi naučio slova? Da. Znaš li da brojiš? Da. Kako ti je ovdje u školi? Dobro. Ja se zovem Elena, prezivam se Pravica, imam 9 godina. I Elena, kako je ovdje u školi, kažem da ovdje? Super. Ima vas malo? Da. Ali se svi super slažemo. Je li morate naporno da učite ili je li vam nešto možda malo lakše ili ne? Pa učimo dobro i sve je normalno. Zovem se Đorđe, godina imam 9, 4. sam razred. I kako ti je ovdje u školi u Dražindolu? Super. Ti si prešao iz centralne škole ovdje u Dražindolu, da. Sad ljepše ovdje? Da. Ja sam Irina. Koliko imaš godina? 8,5. Koji si razred? 3. Kako ti je ovdje u školi u Dražindolu? Super. Jesu učiteljice stroge? Ne. Oni su mala, ali odabrana i zanimljiva ekipa. Ima ih svega 11 i svakodnevno sa svojim učiteljicama u područnoj školi na Dražindolu usvajaju nova znanja, vrijedno uče, druže se, a iako im nešto zapne, imaju tu privilegiju da im učiteljice mogu posvetiti više vremena. Naša škola je mala, ali to sa jedne strane ima neku toplinu u odnosu na centralnu školu gdje je više đaka. Ovdje s učenicima možemo više individualno posvetiti i pratiti njihov rad. A u principu gdje su veće odjeljenja, rad je prilagođen prosječnoj djeci. A ovdje možemo više da pomognemo djeci kojem je teže nešto postići u nastavi, a također ono više nadarenoj djeci. Tako da sa te strane mislim da je prednost manjih odjeljenja, iako je kombinacija, oni mogu da se ugledaju jedne na druge, znači stariji obnavljaju ono gradivo prethodno, a prvačići drugi razred mogu da prate gradivo, na primjer, 3. razreda, pa ko je više nadaren može i da upije neko novo znanje, tako da mislim da ipak područna škola ima više prednosti nego nedostataka. Ove školske godine u područno odjeljenje upisana su 2 prvačića, a 2 nova đaka prepisale su se iz matične škole, tako da danas u školi u Dražindolu rade 2 učiteljice. One kažu bilo bi jedino bolje da ima više djece. U područnoj školi u naselju Dražindo svi uslovi za izvođenje nastave su na visokom nivou, a naša ekipa se uvjerila u kreativnost i posvećenost učiteljica kako đacima ništa ne bi nedostajalo. Naša škola, čak imamo 3 računara, dobili smo i donaciju i direktor zaista i škola ulaže u ovu školu i sve što nam je potrebno izađu nam u susret, tako da u tom smislu nama zaista ništa ne nedostaje. Daleko veću pažnju udaljenim područnim školama u posljednje vrijeme posvetila je gradska uprava Trebinje u želji da djeci iz prigradskih i seoskih mjesta obezbijedi što kvalitetnije školovanje. Gradska uprava je imala sluha za učenike područnih škola, tako da oni dobijaju novčanu pomoć na mjesečnom nivou u zavisnosti od zaposlenosti roditelja, ali svi učenici imaju novčanu pomoć. Kakva su djeca? Jesu li dobre? Evo, kako se vladaju? Kako vam se čine onako? Jeste li vi zadovoljni? Ja sam zadovoljna, zaista djeca su jako kulturna, vaspitana, vole da uče, da rade, zainteresovani su, tako da je prelijepo raditi u područnoj školi. Učiteljice su saglasne u jednom, djeca su lijepo vaspitana i u ovoj školi su rijetki problemi sa đacima, a iako ima nestašluka, to i priliči njihovom uzrastu. Područna škola ima mnogo prednosti za đake. Ipak kombinovana odjeljenja zahtjevnija su za pripremu nastavnog programa, jer cilj je da kvalitet znanja ni po čemu ne odstupa od onog u centralnim školama.